Javni prijevoz. Za veće udaljenosti koristite javni prijevoz. Autobus, tramvaj, vlak umjesto automobila. Bicikl. Za sve kraće udaljenosti u svom naselju po lijepom vremenu radije koristite bicikl umjesto automobila. Osim što ovo prijevozno sredstvo ne ispušta otrovne plinove u atmosferu, osigurava vam i besplatnu tjelovježbu, osunčan ten, vitamina D i uživanje u svježem zraku. Hodanje. Kad god imate priliku, odaberite šetnju umjesto automobila. Pokvarena slavina. Kap, kap, kap. Nije samo iritirajući zvuk. Iritira i račun za vodu na kraju mjeseca, kad ustanovimo da nam se slavina pokvarila i da voda nesmetano kapa po cijeli dan. Jeste li znali da zbog pokvarene slavine možete godišnje u nepovrat baciti do 750 litara vode? Popravite je pod hitno. Žarulja. Obične žarulje zamijenite štednim žaruljama. U početku je investicija možda nešto skuplja, ali se investicija na kraju višestruko isplati jer traju puno duže od običnih, nekoliko godina, i troše mnogo manje električne energije. Vrećice. Naviku kupovanja plastičnih vrećica pri svakoj kupovini namirnica zamijenite navikom nošenja svojih platnenih vrećica. Trajnije su, ekološki prihvatljivije, a i dugoročno jeftinije. Staklenke. Iako se danas staklo lako reciklira, bolja je opcija da ga ponovno upotrijebimo. Staklenke različitih veličina možemo dobro očistiti pa iskoristiti pri organizaciji namirnica u kuhinskom ormariću, kao posudice za olovke i spajalice na radnom stolu, ili u kupaonici za organizaciju, na primjer, plazinice za čišćenje lica ili nakita. Slamke. Kad u kafiću naručite sok s ledom, zamolite konobara da vam u čašu ne stavlja plastičnu slamku. Taj komad plastike koristimo svega 20 minuta, koliko nam treba da popijemo sok u društvu, a kad jednom završi odbačen u okolišu, zadržava se tamo duže od 200 godina. Drugim riječima, svaka slamka koja je do sada napravljena, pa i ona prva ikada, još uvijek je negdje na našem planetu. Sapun. Umjesto tekućeg sapuna radije koristite sapun u pločici, jer obično dolazi u manjoj ambalaži. Maramice. Umjesto papirnatih maramica koje završe u smeću nakon samo jedne uporabe, opskrbite se onim pamučnim i perivim. Perilica rublja. Prije no što uključite perilicu rublja, provjerite proizvođačke oznake na odjeći, kako biste izbjegli korištenje previsoke temperature. Također, perilicu pali tek kad je puna. Odjeća. Staru ili neželjnu odjeću donirajte, umjesto da je bacite. Jeste li znali da danas neki trgovački lanci preuzimaju vašu staru odjeću, kako bi je reciklirali i od nje napravili nove modne komade? Za uzvrat dobijete popust pri idućoj kupovini. Baterije. Jeste li znali da se u baterijama nalaze otrovne kemikalije? One se ne razgrađuju u prirodi i teško se recikliraju. Zbog toga, kad god ste u prilici, koristite punjive umjesto običnih baterija. Voda iz slavine. Ne bacajte novce kako bi kupili vodu u boci. Gdje god možete, pijte vodu iz slavine. Nabavite višekratnu bočicu za vodu, pa ju svaki puta prije izlaska iz kuće dopunite onom iz slavine. Ubacite li još koju krišku limuna i nekoliko listića mente iz vlastitog uzgoja, besplatno ste dobili trendy vodu s okusom. E-novine. Umjesto papirnatih, čitajte novine i časopise na internetu.